O tebi neću govoriti ljudima. Neću im reći da li si mi samo poznanik bio ili prijatelj drag. Ni kakav je, ni da li je u našim snovima i žudima dana ovih ostao trag. Neću im reći da li zosame, šeći, umora, ni da li je ikada ma koji od nas drugo voljelo. Niti srce naše da li nas je radi nas ili radi drugi kad kad voljelo. Neću im reći kakav je sklad oči naše često spajao u sazvježdja žedno, ni da li sam ja ili si ti bio rada tako bude. Ili nam je bilo sve jedno. Neću im reći da li je život ili od smrti strah spajao naše ruke. Ni da li zvuke smijeha voljeli smo više od šuma suza. Neću im reći ni jedan jedini slog što je moglo. Ni da li je moglo nešto da uplete i sjedini duše naše kroz čitav vijek. Ni da li je otrov ili lijek ovo što je došlo onome što je bilo. Nikome neću reći kakva se zbog tebe pjesma događa. Meni. Vječito. Da li opija toplo kao šume naše s proljeća ili tiha i tužna šuti u meni. Vječito. Nikome neću reći da li se radosna ili bolna pjesma događa u meni. Ja više volim da prešućene odemo ona i ja tamo gdje istom svjetlošću sjaji zora i noć i dan. Tamo gdje su podjednako tople i sreća i bol živa. Tamo gdje je od istog vječnog tkiva i čovjek i njegov san.